Znate, dolaze nam opći izbori, o važnosti ovih izbora mislim da ga svi znate da su izuzetno bitni, a naše kandidate koji su na listi i ljudi koji vam imaju nešto reći više nego ja sigurno, predstavit će Dario Knezović i on će povesti daljnje tijekove Tribine. Dario, izvoli. Hvala predsjedniče Teme Ugranka Trn, gospodine Anka, dragi prijatelji, stranački prije svega, sve vas srdečno pozdravljam i uvijek mi je posebno drago biti ovdje. Ja uvijek volim kazati kada su poglavito opći izbori u pitanju u utvrdi Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine u Trnu, na Trnu. Kao što je to uobičajeno u ovoj našoj izbornoj kampanji, mi smo napravili neki svoj plan gdje se nazočnima obično obrate ovdje praktički ulozi domaćina dvojako, gradonačelnik i predsjednik gradskog odbora i Trnjanin gospodin Miro Kraljević, a nakon toga i nositelj liste za Skupštinu županije Zapadnohercegovačke gospodin Zdenko Ćosić. Ja bi sada, prije nego što predstavimo listu, dao riječ njima, a nakon toga ću predstaviti kandidate na svim razinama, odnosno na listama za opće izbore koje nas čekaju 2. listopada. Sada bih riječ dao predsjedniku gradskog odbora, gospodinu Miri Kraljeviću. Dobar večer, dragi susjedi, Trljani i svakako i ostali ovdje koji prate naše ove tribine već 15 dana. I evo, jučer smo na Trnu, bili smo malo prije na Čerigeju i obišli smo većinu ovih temeljnih ugranaka. Evo, kao ste čuli da je ovo predizborni skup Hrvatske demokratske zajednice, temeljnih ugranaka, večeras je Trn. Mi smo redovito to radimo za sve izbore, pa tako i za ove izbore. I mislim da je to dobra praksa koju su naši građani i daju učiniti, a i iz tog razloga što mi respektiramo njihovu podršku prema nama već 30 godina, to i radimo i družimo se da bi ovo najbolja komunikacija, ova izravna komunikacija i što kažu iz ruke u ruku. Pa mi smo za ove izbore, evo ja i dakle i Neradin ovdje i Denko sam večer govorili malo u nekim podijeljenim temama. Ja u svom dijelu uvodom koji mogu nazvati sam uglavnom govorio i govorim na isto na svim skupovima o važnosti i okolnostima ovih izbora i okolnostima po kojima će se provesti i o cijeloj priči od ne samo prije godinu dana, ali evo recimo da uzmem u obzir samo ovih zadnjih pola godine od kad su izbori raspisani i znamo svi vi koji pratite da su bile velike dvojbe šta ako na izbori se raspišu, šta ćemo mi, a znamo da se nisu dogodile one stvari koje smo naša stranka tražila i naravno cijeli HNS, promjene izbornog zakona, ustavne promjene itd. Mislim da smo tu pokušali i da se vlastno pokušalo sve moguće što je bilo moguće, sudjelovati s tim mogućim razgovor pregovorima, ali očito da naši politički partneri nisu i nemaju volje da naprave iskorak i da urede ove odnose što se tiče ove države. I uglavnom sam ja osobno i sada mnogi razmišljali šta sad, kako ćeš ići na izbore, a da ću naprijedati da si osuđen na neku neizvjesnost i tako dalje, ali ipak kad se sve zbroji i mislim da je HNS dobru odluku donio da se uđe u izbore, u izborni proces, jer drugog načina nema.
Vjerujem, da, bojkot je mi priželjkivali su to naši politički partneri, pa oni su to priželjkivali, a znamo mi svi da bi se našlo, našlo Hrvata koji bi zadovoljili ove, ove sadašnje izbore zakone i napravila se neka alijansa, platforma i tako dalje. I onda bi otišlo to kud bi otišlo i zaustavilo sve ovo što smo do sad kao stranka i HNS uspjeli ovo naše problem izbornog zakona i nacionalnog pitanja što smo uspjeli nametnuti i u ovoj ovdje državi i u Hrvatskoj i naravno su i do Brisela se čulo da mi imamo problem. Stranka je ušla u taj izborni proces, odluka je donošena i nastavljeni su posebne procesi formiranja listi, koalicija i ostalog svega što je urađeno. Tako da smo i mi ovdje na našoj županijskoj razini napravljena je ta lista sa još evo, jednom strankom. Imamo i više nekakovih neovisnih listi, a na više razinama znači svi da je evo, tu dosta široka koalicija, pogotovo za člana predsjedništva i imamo praktično tu suglasje. Tako da, to je ono što, što je redovita procedura, to bi se, što se radi i radilo i okolnostima da su, da su drugačije, ali da, e sad šta je, šta je nama, šta je nama sad, da se mi skrećemo pozornost. Nama nije problem možda ovdje u ovoj našoj županiji dobiti tu većinu, naša lista i još neke pozicije izboriti. To bi vjerovato dosta, da to nema dvojbe i ne sumnjam uopće u to da, da će to se dogoditi. Ali šta je nama potrebno? Potrebno je nama jedna, jedna velika, velika pobjeda zbog matematike, matematike o kojoj ćemo evo, poslije nekako malo više govoriti, da bi mogli kasnije ući jače u rješavanje ovih pitanja koje su započeta i koja će se nastaviti poslije izbora. A što se tiče cijela predsjedništva, evo, pokazali smo i tu da nije čovjek to radio, radi da je izmjena izbornog zakona kako je pričao radi sebe, da, da on bude član predsjedništva, evo nije on član kandidat, nije član predsjedništva, ono nije sad problem. Tako da, mislim da evo, što tiče i ostalih kandidata, kao i kandidata za člana predsjedništva, da je Hrvatska demokratska zajednica i koalicija, gdje smo u koalicijama, imamo kontentne ljude, ljude koji će sigurno potrebno da, da u tim procesima posle sudjeluju i da nema soliranja, jednostavno da moraju, moraju pratiti potrebne donošenje odluka onake kakve, kakve im se zadaju. Tako da priče toga ne su ni jednog kandidata od županijske do člana predsjedništva da, da će stvarati neke probleme u implementaciji posle izbornih rezultata. Teško je sad uzburkati političku javnost kad je nekakva i zbog tih završenih i procesa pregovora, razgovora, ljudi samo izgube i volju za politikom i izborima i zato mi sad pokušavamo na neki način ljude zamoliti, ne možemo im ničim učiniti da taj dan, a što je normalno, mislim da to treba raditi u demokratskom svijetu i da izbore izaći i podržati, naravno, mi očekujemo da će svojoj listi, našoj listi dobar, dobar rezultat, a evo tu vidim neki ljudi koji su i na drugim listama, a mi nismo govorili ni o komu, ni spominjali ikoga, ni jednom riječju. Jučer sam od ovom reći što sam govorio svaku večer. Jednostavno, nemamo ništa protiv da u toj našoj skupštini sudjeluju neki
druge stranke i, hvala Bogu da, evo, da ovo je demokratsko društvo, mi se demokratska stranka, nije problem, ali je nekakva je, evo, tišina, nema nekakvih galame, nema plakatiranja, svega i svačega što je znate svi prije 10-15 godina kako je to sve bilo. I onda to nekako narod potakne da izađu na izbore. Zato morat ćemo se potruditi i evo trudimo se kroz ove naše tribine da vas potaknemo da ljude svoju kući kad dođete, svoju rodinu i prijatelje sve pozovete 2. listopada da izađemo u što većem broju jer je nama potrebna ta neka velika pobjeda da bi imali te mehanizme poslije izbora u implementaciji rezultata u rukama i, mogućnost da sudjelujemo u odlučivanju. Ja znam da ljudi i u, boljim društvima, sredinama, državama, uređenim, bogatijim su nezadovoljni uvijek oporba ima i, ko nije oporba i naravno da, ih ima, i razloga za nezadovoljstvo i ljudi i sve što, ali jednostavno mi moramo shvatiti da se kad je u pitanju nekakvi procesi moramo izdignuti i na toga jer da ne bi bili veći problemi, da kroz ove procese ćemo biti u prilici da ti problemi, da te probleme posle izbora, pa kakve bi bili iz koje sfere društva budu manji, pa tako i, sad ja se nadam da ćemo, uspjeti evo, doći do toga cijelja. Tim, nismo otvarali uopće teme ove komunalne sad da, na ovim skupovima, uglavnom smo govorili o, tim našim bitnosti i povijesnim izborima. Ja sam rekao iz povijesti, vjerojatno će i rade biti povijesti jer ovo, kad će se ovo društvo i država urediti da mi da možemo ležerno ući u izbore pa ne bude ako se dođe barem do izmjene tih izbornih zakona, što naravno da bude bira, izabra, pa nek bude to, pa ko god bio da bio, bit ćemo, bit će nam jednostavno lakše prihvatiti nego ovako da nam bira neko, drugi naše predstavnike što nema evo, nigdje u, svijetu. Evo, ja ne znam, ovi me moji slušaju svaku večer, malo sam i, dosadio više, ali jednostavno da nema druge, moramo, ono što osjećam ovako da sam, ja sad slušam s druge strane, da mi se neko nešto obećava brda i doline, da će biti ovo, da će biti ono, ali da to nećemo raditi, jednostavno govorim, upozoravamo na posljedice koje evo, bi mogle biti ako ne postignemo, a ja sam uvjeren, evo nećemo to govoriti o lošoj rezultati, znamo, ja sam uvjeren da će biti to dosta stav, ne mogu dvije, tri riječi kao gradonačelnik reći što se tiče širokog brijega, da pokazateljima i gospodarstvu i uglavnom nismo stagnirali, da parametri su sve bolji i bolji, a kako gledam to kroz proračun isto iz godine u godinu sve bolji i bolji, ali nije to ni blizu dovoljno da bi mi mogli reći da smo mi, da je to da bi bili zadovoljni. Imao mi i posla i, posle i asfaltiranja i, vodovode i kanalizacije i, svega i svačega i naravno i gospodarskih projekata. Iz ovih prije par dana, jedna obljena firma koja ide, koja je tu već, traži, završava jedan projekat, traži širenje i, jedna i moramo im omogućiti. Mislim, ko društvo, kao, evo, ne volim ja da znati da smo mi vlast, nego da smo mi oni koji smo, evo, odgovorni za, ovo stanje, kako je, da nismo bili do sad kočnica razvoju, jer ja se nadam da i u budući nećemo biti kočnica,
A kamoli kad bi bili u situaciji da se riješe ovi naši ovi problemi, da se počnemo baviti cijela društvo, cijela država razvojno, pogotovo ako se tu pretpristupne te fondove evropske, kad bi se ušlo, mi smo mala država, vjerojatno bi tu moglo se puno toga više i bolje uraditi, ali evo vidite, nažalost, mi smo tu i bavit ćemo se s ovim stvarima koje bi se mogle, koje ništa ne bi nikoga koštalo, mogu riješiti, ali nažalost to je tako. Evo jedan primjer, bili su sad moji u Vinkovićima gore, gdje ćemo pokušati mi preko graničnu suradnju, ono su gledali prijatelji, a ja sam gledan već dugo i u istinu je jedan fino uređen i grad i svakom pogledu. Imaju na raspolaganju od Europske unije 35 miliona eura. Ne na račun, nego imaju sad moraju praviti, pripremati projekte i povlačiti te novce i trošiti za ono što oni misle da je potrebno zbog rada. Tako da, kad se uporediš sa, ili ne smo rekao veće u časnim godina, nevijeme je skinulo krovove, napravno štetu, sutra vlada Hrvatske u časnom razmatra i uveća je ovaj sutra. A gdje onda se dogodi nekakva, evo, šta ja znam, dogodi se mentalna, ne pa da neko mikro krupa, ono, dok mi dođemo do tih federalnih državnih sredina, to treba i procedure i sve će, ali opet, pa ovdje pokušavamo i tu, kako je da držimo nekakav korak i uzme ono što nam pripada.